You belong in hell! Sam Smith belongs in hell! Bog svima, ja sam Svenki, a vi ste dobrodošli u novu epizodu Svenkipedije. Današnja tema Svenkipedije je jedan novi izvođač koji se još do sada nije pojavljivao u Svenkipediji, a to je Sam Smith. Vjerujem da ste za Sam Smitha svi čuli ili da ste barem poslušali jednu njegovu pjesmu i vjerujem da imate onako, da ste imali barem do sada dojam o njemu kao jednog povučenog, talentiranog glazbenika, no to se promijenilo sada. Sam Smith je izdao album Gloria, izbacio par hitova koji su njegovu karijeru okrenuli naopačke. Prije nego što krenemo, preporučio bih vam da pogledate video gdje pravim tortu od mrkve. Cijeli ovaj tjedan kako radim video preporučujem taj video jer možete svašta interesantno saznati u njemu. I naravno napraviti tortu od mrkve. Naravno nabacite like i pretplatite se na moj kanal za još ovakvog sadržaja, a idemo sada na bumper. Prije nego što krenemo, nešto ćemo malo više o Sam Smithu jer možda neki od vas ovdje ne znaju ko je Sam Smith. Samuel Frederick Smith, poznatiji kao Sam Smith, ima 30 godina, a rođen je u Londonu. Svoje djetinjstvo proveo je u jednom selu pored Londona. Odgajao ga je većinom otac, jer majka mu je većinu vremena radila kao broker nekretnina. Od malena je pjevao i bio zainteresiran za glazbu, a roditelji su ga upisali na sate pjevanja kod jazz pjevača. Sa 17 godina odustaje od škole i preselio se u London. Zaposlio se u jednom pubu i živio u malome skromnom stanu. Prijavljivao se na sve moguće audicije, a onda je 2012. godine ustupio u kontakt sa grupom Disclosure, te s njima napravio poznatu pjesmu Latch. Pjesma je postala hit, a ubrzo je imao i suradnju sa Naughty Boy. Napravili su pjesmu La La La, koja je također imala veliki uspjeh na glazbenim ljestvicama. To su dva hita koja su napravila ime zapravo Sam Smith, odnosno koja su Sam Smithu otvorila vrata u glazbenu industriju. Nakon ova dva hita Sam Smith je napravio predivan album In the Lonely Hour. Ja taj album obožavam, znači ja sam uz taj album proveo toliko puno trenutaka i toliko valjda suza pustio, relatao sam se sa puno pjesama. Zaista jako uspješan album i jako nagrađivan album. Zanimljivo je kod albuma što album, odnosno pjesme na albumu govore o ljubavnim odnosima, vezama, a Sam Smith do tada, odnosno do pravljenja tog albuma nikad nije bio zapravo u vezi već. On je žarko htio biti u vezi, htio biti sa nekim partnerom, no jednostavno nije nikada dospio do toga, no uvijek je onda zamišljao se u nekakvim odnosima i zapravo tako je pisao pjesme. I sada kada malo napravimo presjeke njegove karijere, vidimo da je on jedan talentiran izvođač, pjevač, smiren, kulturan, pristupačan, no danas se je to promijenilo. Sam Smith je izdao album pod imenom Gloria i na tom albumu su se našle pjesme kao Unholy, koja je definitivno veliki hit. Ovaj album je zapravo nova era Sam Smitha koja se mnogima baš i ne sviđa. U sklopu albuma Gloria, Sam Smith je izbacio i pjesmu I'm Not Here to Make Friends. Ako odemo pogledati komentare ispod spota za tu pjesmu, pronaći ćemo upravo ovakve komentare. Glas mu je predivan, pjesma je odlična, ali spot je najbolje rečeno vulgaran. Maknite ga s YouTube-a ili barem ograničite pristup maloljetnicima. Upravo zbog ovog spota i pjesme, Sam Smitha mnogi optužuju za pornifikaciju pop kulture i za izlaganje maloljetnika seksualno eksplicitnom sadržaju bez upozorenja. E sad, za vas koji niste gledali spot, znači u spotu Sam Smith je vulgaran. Mislim vulgaran. Sad, svakome je vulgarno nešto drugačije. Ja kad sam prvi put pogledao spot, meni je to bilo vulgarno. Bio sam malo u šoku, nisam očekivao baš takav sadržaj. Sam Smith na početku spota dolazi s helikopterom, se spušta u jednoj ružičastoj pelerini, zatim odlazi u dvorac u Londonu, mislim da je snimano, sadomazo igrice, zaista malo vulgarno, čak evo ne mogu ni staviti neke scene vjerojatno ovdje u svoj video jer bi mi YouTube stavio nekako ograničenje, tako da odite pogledati video ako vas interesira, ali s oprezom. Sam Smith i njegov tim je rekao kako zapravo to što se događa u ovome spotu se već dogodilo pod imenom drugih izvođača, kao na primjer Madonna, Lady Gaga, Rihanna, a pogotovo na primjer kao Lil Nas. Sam je također naglasio kako ove izvođače nitko nije optužio za ništa, a napravili su slične spotove. Sam smatra kako njih nitko nije optužio za ništa jer su fit i jer nisu deklarirani kao nebinarne osobe. On se smatra nebinarnom osobom, to znači da se on ne smatra niti muškarcem niti ženom. Sada vratimo se na ovo što je Sam Smith komentirao, da se u tom korzetu u kojem je on bio u spotu nalazi neko mišićavo zgodno muško tijelo, da vjerojatno tolike kritike ne bi bile. Lil Nas X je stvarno
radio vrlo eksplicitne spotove, pa ja bi se usudio reći možda čak i eksplicitniji od ovih, ali Lil Nas X je došao na scenu kao jedan vragovan, kao sotonjara, kak bi mi rekli, dok Sam Smith je bio jako dugo godina jedan kulturan, pristojan izvođač i to je naravno veliki šok, jer ljudi ne očekuju da tako što može Sam Smith napraviti. No, kada je izašla pjesma Unholy na TikToku, ljudi moji, ja sam znao da album koji će sljedeći izaći od Sam Smitha će biti vulgaran i da će, mislim vulgaran, ne da će biti vulgaran, nego će to biti pravi Sam Smith. I bio sam u pravu. Kako sam to znao? Ja sam Sam Smitha pratio i znao sam prije dosta o njegovom životu, pa tako na primjer da u osnovnoj školi Sam Smith se oblačio u žensku odjeću, šminkao se i takav je odlazio u školu, nije mu to uopće smetalo i odnosno bio je drugačiji. No, kada je Sam Smith postao glazbenik, vjerojatno sam mu savjetovao malo da se pribere. Jer sad zamislite vi da je Sam Smith odmah došao još prije koliko godina, takav ko sad u ružičastoj pelerini, našminkan i tako dalje, ljudi bi rekli naš šanse da slušamo takvog pjevača. Strateški Sam Smith je bio normalan, imao je predivne pjesme, prekrasan vokal, probio se na scenu i zapravo ja mislim da on od početka znao da će kad tad ovaj trenutak doći. Što se na primjer tiče nastupa za Unholy pjesmu, imao je i na Grammyima i na Brit Awardsima, svi nastupi su bili popraćeni komentarima sotonjaro, on je sotonjara i tako dalje, jer u tim live-ovima sebe je predstavljao kao sotonu. To je naravno mnoge uznemirilo jer je samo potpalilo još više vatru za sve ovo prije spotove i tako dalje. Sam Smith je nedavno čak i priznao kako je u Velikoj Britaniji bio napadnut na ulici od strane građana Velike Britanije, pa tako da mu je neko pljunio u lice, da mu je jedna gospođa čak derala se jako neugodno da je sotonjara. You belong in hell! Sam Smith belongs in hell! You demonic, twisted, sick bastard! Sam Smith je rekao da je to sve umjetnost što se tiče nastupa, sve što vidimo zapravo u njegovim pjesmama, live-ovima je zapravo umjetnost, a umjetnost na neki način uvijek mora provocirati. No problemi su se nastavili, sad nedavno Sam Smith je započeo Gloria World Tour gdje ima nastupe i trenutno je baš u Europi. Naravno turneja, odnosno koncert kao i cijeli album Gloria vrlo je eksplicitan i tu je nastao problem jer su se mnogi pobunili kako na taj koncert dolaze djeca, a Sam Smith pleše u raznim kombinacijama i vrlo onako neprikladno za djecu. No, Sam Smith i njegov tim je rekao kako djeca bez roditelja ne smiju ući na koncert i tu su se oni ogradili od toga. Ja idem na koncert Sam Smitha u Beč u 5. mjesecu, tam negdje sredinom 5. mjeseca. Iskreno malo me je strah što će me tamo sve dočekat. Zapravo ja sam kupio ulaznicu ne sad zbog ovog albuma Gloria, već zbog onih prije pjesama. Definitivno zanimljiv mi je i album Gloria, tako da zanima me kakav će biti koncert. Vjerojatno ću sve staviti na društvene mreže kao TikTok i Instagram, tako da me zapratite na društvenim mrežama. No naravno, pišite mi vaša mišljenja dolje u komentare, što mislite o Sam Smithu i da li je za vas ovo vrlo provokativan sadržaj. Pogledajte tortu od mrkve, to koju najavljujem da zaista pogledajte ju, zabavit ćete se i za još ovakvih videa naravno bacite like i pretplatite se na moj kanal. Vidimo se uskoro, ljudi bok!